Pa naravno da nismo iznenađeni, očekivao se takav epilog s obzirom da je istragu provodio Ured Europskog javnog tužitelja. Ono što taj slučaj pokazuje vrlo jasno jest činjenica da se novci iz europskih fondova, i to pazite na sveučilištima, troše na način koji predstavlja ozbiljna kaznena djela, uključujući pronevjeru i krađu. To što je pohapšeno nekih 20 i nešto ljudi pokazuje da je bila organizirana cijela jedna korupcijska hobotnica oko Geodetskog fakulteta, ali pokazuje i to da nadzorni mehanizmi koje vlada ima za trošenje EU sredstava ne funkcioniraju. I nastavit ću se na ono što je danas Plenković meni odgovorio kad sam ga pitala o Agrokoru, dakle potpuno nevezano je odgovarao EU fondovima, gdje je rekao sljedeću tvrdnju, da vlada nabavlja novce i da vlada daje novce za projekte. Kao da ne postoje nikakvi kriteriji po kojima se europska sredstva dodjeljuju Republici Hrvatskoj i kao da ne postoje nikakvi kriteriji po kojima se ona onda dalje distribuiraju onima koji imaju primjerice najbolje projekte. Nego vlada, odnosno Andrej Plenković by himself izgleda, odlučuje koji će projekti ići ili ne. Pa onda nije čudno da imamo ovakve situacije. Pohvalio se i sa Fondom solidarnosti, pa nastavimo o tome kako se troše sredstva iz Fonda solidarnosti. Najnovije otkriće Telegrama ukazuje na to da su sredstva iz Fonda solidarnosti od strane ministrice Obuljen bez javnog natječaja bila dodijeljena istom tom Geodetskom fakultetu, istom tom dekanu koji je organizirao korupcijsku hobotnicu i izvlačio sredstva iz EU fondova, i da su potrošena na način da im je uplaćen cijeli iznos, a da je gotovo 4 ili 5 puta manja površina snimanja koje su trebali napraviti napravljena od one koja je bila ugovorena, i usprkos tome je ministrica Obuljen isplatila cijeli iznos. Pa evo, tako se troše i sredstva iz Fonda solidarnosti na koje je Andrej Plenković tako ponosan. Ako se dokaže da je ministrica osobno znala ili imala saznanja, a morala je imati jer je priča o Geodetskom fakultetu i o malverzacijama s EU fondovima izašla u tom istom, na tom istom portalu već u vrijeme, dakle, kada su oni trošili ova sredstva iz Fonda solidarnosti. Dakle, ako je slučajno to znala i ako je prihvatila njihova izvješća koja su evidentno neadekvatno dokumentirana i predala takva izvješća Fondu solidarnosti, onda je ona izravno umiješana u cijelu priču. I onda će i ona morati odgovarati. Ono što je bottom line i ovi slučajeva malverzacija sa EU fondovima, slučaja Agrokor i svi drugi korupcijskih afera koje ovaj tjedan na steroidima doslovno iskaču van, je taj da će to građani Republike Hrvatske morati platiti. I da su iznosi sada takvi da ako ćemo te novce morat vraćat EU fondovima, Fondu solidarnosti, ako ćemo morat, ne daj Bože, platiti odštetu od 7 milijardi Ivici Todoriću, da to znači da ova vlada nije samo uništila ovu generaciju koja sada živi i radi puni proračun, nego 2 do 3 naredne generacije koje će to morat vraćati. Evo, o tolikoj šteti se radi. O tolikoj šteti. I još jednom da podcrtam. To što stalno iskaču neke afere HDZ-a, od toga da ovaj jadnik krade struju, da ovaj dolje krade željezo, do toga da se krade iz EU fondova, iz Fonda solidarnosti koji je za obnovu, pazite, porušenih zgrada i kuća u potresu, pa do toga da se postupa na, reći ću, minimalno vrlo sumnjive načine na koje se postupalo u slučaju Borg, to sve kod ljudi nekad čini to da oni otupe. Jer je broj afera toliki da ih je teško pratiti.
Teško je vama novinarima već vjerojatno pratiti koje su sve bile ovaj tjedan samo. Međutim, ja pozivam građane da se sjete i da razmišljaju o svojoj djeci i o djeci njihove djece, koja će to što se danas krade morat vraćat. I zbog čega neće moći imati standard kakve imaju njihovi prijatelji, njihovi kolege u drugim zemljama članicama Europske unije. Ima još pitanja? Je li moguće, mislim, ne znamo još mnogo detalja oko ove priče, ne znam, ministricu Obuljevu, ali je li moguće da su okolnosti bila takve da se moralo brzo reagirati, da nije bilo drugog načina nego da se ovako ad hoc brzo rješava stvar? Dakle, ovako, koliko je meni poznato, te snimke su bile potrebne navodno, i ona tako opravdava tu brzinu, da su bile potrebne i za dobivanje sredstava iz Fonda solidarnosti, da bi zapravo postojale snimke oštećenja. Međutim, s obzirom na to da se to prolongiralo i radilo koliko, 2 godine gotovo, a, to ukazuje na to da se evidentno nije baš radilo o takvoj nužnosti i o takvoj brzini. Ja se slažem s time da su stvari koje se tiču obnove hitne. Ja se s time slažem. I da moraju postojati jednostavniji postupci. Ali to ne znači da se novac može trošiti nezakonito ili nerazumno ili na način da se isplati, a da usluga nije isporučena. Ili da nije isporučena u onom dijelu koji je ugovoren. Je li ministrici Obuljen bilo stalo do toga da pravda ukupnu cifru, kako ta sredstva ne bi morala vraćati Fondu solidarnosti? Možda je. Je li to zakonito? Nije. Jer je to lažiranje izvješća, pobogu. To bi bilo lažiranje izvješća. Da li je ona dobila lažirana izvješća, to još možda ne znamo, taj detalj. Ali je evidentno dokazano da postoji diskrepancija između količine koja je ugovorena i za koju je plaćeno 19,1 milijon, i ona koja je isporučena. I da je ona to odobrila. I da je to vjerojatno danas sastavni dio izvješća koje je poslan Fondu solidarnosti o potrošnji sredstava. I ako se utvrdi ta nepravilnost, šta mislite, ko će to morat vraćati? Morat ćemo to vraćati iz državnog proračuna. Koji plaćamo, evo, svi koji radimo, ne? U Hrvatskoj mi punimo taj proračun.